Evo, odlučio sam se doći malo među vas kako bi pojasnio neke stvari vezano za zaključak Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost i vidio sam izjave zastupnika Mosta koji ponovo u svom stilu manipuliraju podacima i ponovo stvaraju zabunu među onima koji nas prate, pa bih htio pojasniti dakle što je točno vezano i što je sporno oko zaključka koji je Odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost uputio meni kao predsjedniku Hrvatskog sabora. Dakle, odmah u startu da raščistimo ovo što je glavna poruka bila zastupnika Grmoje, da ja ne želim da se na tome raspravlja na plenarnoj sjednici, to nije istina. Dakle, o tome možemo raspravljati na plenarnoj sjednici, ali se to mora dogoditi u skladu sa poslovnikom. Poslovnik je nama zakon i ne možemo raditi mimo pravila koje u poslovniku postoje. Dakle, oni su na svojoj sjednici, Odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, zatražili od predsjednika Sabora da u dnevni red sjednice uvrsti zaključak tog odbora. Taj zaključak pozvali su se na članak 44 stavak 6 i kažu temeljem tog članka poslovnika 44 stavka 6, koji se pak poziva na stavak 4, vi morate staviti na dnevni red točku koju vam je poslao Odbor za nacionalnu sigurnost i unutarnju politiku. E sad, da bi, ovo je malo dosadno, međutim ja vam to moram objasniti zato što se ovdje radi o proceduri. Dakle, članak 44 stavci 4. i 6. poslovnika kažu da radno tijelo može zaključkom predložiti Saboru da se izvješća i poslovnici tijela i pravnih osoba s javnim ovlastima koji oni na temelju zakona podnose Saboru raspravi na sjednici Sabora. Dakle, to su vam ona izvješća, ne samo Ministarstva unutarnjih poslova, nego cijelog niza državnih institucija koji se raspravljaju na odborima. I onda odbor može zaključiti da se neko od tih izvješća uputi na plenarnu sjednicu i onda ono ulazi u dnevni red i onda se na plenarnoj sjednici o toj točci, o tom izvješću raspravlja. Ovo izvješće nije bilo podneseno Saboru, nego je bilo podneseno Odboru za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost od strane MUP-a kao radni materijal. Dakle, to nije ono godišnje izvješće, nego jedno ciljano izvješće koje je odbor zatražio, ne Sabor, dakle ne plenarna sjednica, nego odbor, da ga oni tamo razmotre. Oni su onda većinom glasova, jer očito nije bilo svih iz vladajuće koalicije, donijeli taj zaključak, uputili ga meni i obvezuju mene da ja tu točku uvrstim u dnevni red, po mojem tumačenju, suprotno poslovniku. Kada sam vidio i kada su mi suradnici koji se bave tim stvarima kazali da je tu sporno i da oni smatraju da tako što nije u skladu s poslovnikom, da bi izbjegao bilo kakvu nejasnoću i prozivanje, uputio sam onda upit Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav koji se time bavi, da mi jasno i glasno kaže da li to izvješće treba ići na dnevni red ili ne treba ići na dnevni red. I sada očekujem da odbor se sastane, najvjerojatnije sutra, i prije nego što ćemo glasovati o proširenju dnevnog reda, kaže mi je li to u skladu sa poslovnikom Sabora ili nije. Ali još jednom želim naglasiti, dakle, nema nikakve dvojbe, spremni smo u vladajućoj koaliciji raspravljati o toj temi na plenarnoj sjednici, međutim, ne mogu dozvoliti kao predsjednik Sabora da se institucionalnim nasiljem, agresivnošću, mimo svih pravila, nameću neke točke na dnevni red, jer to onda ne bi bila institucija koja je zakonodavno i predstavničko tijelo, nego bi to bilo, to bi bio način kak se radi na divljem zapadu i u džungli. Dakle, da se neko nešto smisli i da to onda nagura svojom agresivnošću, javnim nastupima, obmanjivanjem na dnevni red Hrvatskog sabora. Dakle, nadam se da sam vam uspio objasniti koja je sad ovdje što je sporno. Dakle, nema ništa u tome da se raspravi ta točka, odnosno situacija oko migranata, ali želim da se takve stvari kao predsjednik Sabora događaju u skladu s poslovnikom i pravilima koja u Saboru postoje. E sad, Most je znači iskoristio tu nejasnu situaciju jer je ona proceduralna, jer je vjerojatno za širu publiku pomalo dosadna i nejasna, da bi optužio onda između ostalih i mene da smo mi sada krivci što je Slovenija uvela graničnu kontrolu prema Hrvatskoj.
A Slovenija nije uvela samo graničnu kontrolu prema Hrvatskoj, nego je uvela i, ili će uvesti i prema Mađarskoj. Dakle, njima je Mađarska ideal, koliko znam, u mostu zemlje, kako bi oni voljeli, valjda da je i Hrvatska, pa nek mi onda objasne kako to da sad ti Slovenci uvode ne samo Hrvatskoj, koja kao nije nešto napravila što je trebala, nego da to isto čine i prema Mađarskoj, a da mi objasne kako to da su prije nego što su Slovenci odlučili za ovaj potez prema Hrvatskoj i Mađarskoj, da je to isto njima napravila Italija, a prije toga i Austrija, a isto tako Njemačka Poljskoj i Češkoj ili, ne znam, Češka i Poljska Njemačkoj. Dakle, radi se o fenomenu koji se događa unutar Schengena, uzrokovan je migracijama, a posebno je uzrokovan sada strahom od terorizma, koji je opravdan, pokazuje se da je i u Belgiji i u Francuskoj već bilo takvih situacija. Naravno da se zemlje osjećaju nesigurno, da se građani osjećaju nesigurno i ovo su mjere koje pojedine zemlje poduzimaju. Nije prvi puta, sjetimo se bilo toga, od 2015. više puta se događalo, ali sada ići ovako zlonamjerno, tendenciozno od strane Mosta i optuživati sada Hrvatsku da je ona odgovorna što se to događa, besmisleno, to je u stvari, to je najobičnija glupost u stvari, evo, tako ću izravno govoriti.